veliko subotnje bdjenje u crkvi Svetog Mihovila u Varešu. Minuta je do ponoći, brzo će Krist uskrsnuti i odjeknuće slava Bogu na visini. Vareške žudije napod ne padaju od straha, nego od radosti, a s puno ozbiljnosti se pripremaju za čuvanje Kristova groba od Velikog petka do Uskrsa. Emocije koje prate taj događaj su skoro nadnaravne i riječima se ne mogu opisati. Taj osjećaj se naravno ne može opisati, to je izvanredan osjećaj, pogotovo ovo stražarenje, čuvanje Isusova groba, padanje i sve to ostalo, naravno to je posebno osjećaj i to se ne može opisati. Pa osjećaj, ono, kad ti gore stojiš, stvarno je dobar osjećaj. Ove godine nas je bilo, eto, hvala Bogu, u velikom broju, može se reći od 15 do 20 momaka. Jučer smo krenuli sa pripremama, s večernjim obredima i sve do, evo sada, je li to čast za vas? Pa naravno, kako da nije. To i za nas, a i da ukažemo čast crkvi, Isusu i svi župljanima. Najbitnije je da smo zajedno, da su mladi okupljeni u duhu Uskrsa, u Svetom duhu, a za napor to se ne brinemo. Mateov otac je prije 4 desetljeća čuvao Kristov grob. Naglašava kako ta tradicija nije prekidana ni u komunističko doba, a ni u domovinskom ratu. Znači sve vrijeme, čak i u najteža vremena pada Vareša, znači 94. godine, zahvaljujući župniku pokojnom Framiji Mrlić, koji je organizirao nekolicinu koji su izišli iz zatvora iz Tuzli, organizirali se i čuvali Kristov grob za tadašnji Uskrs i ta tradicija nikad nije prekinuta. Vareš ima jednu posebnost u tome da mi evo preko 100 godina baštinimo tradiciju čuvanja Isusovog groba, takozvane žudije. U zadnje vrijeme čujem da imaju u Novom Travniku, što je sasvim pohvalno, evo, ali posebno želio zahvaliti svim mladima koji su evo i danas spremni s koljena na koljeno prenositi generacijama drugim, da su uvijek spremni doći i napraviti tu žrtvu čuvanja Isusovog groba. Vareške žudije u ovim trenucima putuju na 23. Hrvatski festival žudija, koji će sutra biti održan u Loboru u Krapinsko-Zagorskoj županiji. I na taj način će potvrditi kako je Vareš još uvijek mali Rim, kako su ga mnogi do domovinskog rata nazivali.